Jako smo ponosni što se ove godine u Zadru održava 10. po redu međunarodno natjecanje pjevačkih zborova. Također smo ponosni što svake godine imamo sve veći broj zborova, ove godine ih je čak 18 iz cijele Europe i također smo ponosni što svake godine je kvaliteta zborova koji nastupaju sve viša i viša i nadamo se stvarno da Zadar postaje top destinacija za zborove u Europi i da će u buduće tako biti. So I really love this place. The choir singing together with other choirs competing has been really fun. And the Grand Prix goes to Stockholm Music Gymnasium Mixkoja. Vidimo se! Vidimo se!